možete li zamisliti vladu bez SDSS-a? Ono što mogu zamisliti je zamisliti vladu koja će poštovati volju birača. Dakle, mi sad imamo jedan pokušaj ovih poraženih lijevih stranaka koje još jednom nisu bile u stanju čestitati pobjedniku, što je sramotno za političku kulturu u Hrvatskoj, i koji nastoje na sve moguće načine uvjeriti hrvatsku javnost da nisu izgubili. Dakle, ovog nema nigdje. Dakle, normalna situacija koja je bila 2016. je, nisu čestitali, ali su se povukli u oporbu. 2020. mislim da isto nisu čestitali, ili možda čak i jesu, povukli su se u oporbu. Sada su poraženi na jednak način. Dakle, košarkaški, 2016. 7 razlike, 2020. 25 razlike, sada 19 razlike. Znači, to su velike pobjede. Nije to sad da smo u dva glasa ili dva mandata, nego to su velike pobjede. I, nažalost, dio tih poraženih stranaka nastoji uvjeriti hrvatsku javnost da su oni pobjedili. Što je nevjerojatno. I pritom ne libe se od daljnje retorike uvreda, difamacija, zaoštravanja retorike, izazivanja nekog straha i zabrinutosti kod ljudi. Znate, našu je vladu krasila politička stabilnost. Ja još jednom ponavljam svim hrvatskim ljudima, bez političke stabilnosti nema ni ekonomskog napretka, niti socijalne sigurnosti, niti jačeg međunarodnog pozicioniranja Hrvatske. I to je glavna poruka s kojom sam ja ušao u utakmicu za predsjednika HDZ-a 2016. i vodit ću se tim temeljnim načelom koje je dobro i korisno za zemlju, koja je u našim mandatima ne samo radila na ekonomskom i socijalnom standardu, nego su iza nas i euro, i Schengen, i europski stabilizacijski mehanizam, i najveći infrastrukturni projekti koje smo realizirali, da sad to sve ne nabrajam, spriječimo one tri točkice, i mi ćemo to tako nastaviti i dalje. Međutim, čuli smo poruku birača. Mi smo uvjereni da radimo dobro, birači smatraju možda da moramo neke naše politike korigirati, je li to snažnija borba protiv korupcije. Mi smatramo da je u našem mandatu veća nego ikada borba protiv korupcije, ali ćemo mi učiniti dodatne napore da se jača neovisnost pravosuđa i da ta borba bude još veća. Dakle, to je prva poruka koju smo mogli čuti. Druga poruka je o tome da je možda jedan dio naših birača malo više sada otišao u desno, pa i tu poruku moramo čuti, i sukladno tome, slušajući volju birača, sastavljati buduću vladu. Pa i bez SDSS-a? Nismo o tome govorili. Mi poštujemo sve predstavnike nacionalnih manjina, s njima smo imali sjajnu suradnju do sada. Svi predstavnici nacionalnih manjina su, za razliku od brojnih drugih zastupnika, naročito ovih lijevih koji sada ne poštuju volju birača, nisu bili u stanju izjasniti se za Ukrajinu, a protiv agresora Rusije, nisu bili u stanju dignuti ruku za zakon o hrvatskom jeziku i niz drugih situacija, gdje su pokazali njihovo pravo lice.